Dobra večer, moj ime je Balint i večeras ću vam održati webinar u sljedeći sat vremena ćete čuti moj glas i nadam se da ćete dobiti mnoge nove informacije znam da ima dosta novih ljudi večeras sa nama tako da ćemo objasniti kompletan Skyway projekat koje su sve mogućnosti i ima nekih novina na zadnjem webinaru smo uglavnom čitav webinar je protekao sa novostima. Pa predlažem da onaj koji nije poslušao da si dobije link, traži od svoga sponzora preporučitelja. Imamo ga u Skyway world našoj grupi. A tako da se ne ponavljamo sa tim informacijama. Danas ćemo reći samo evo, neke novosti. Prvo ću krenuti sa lošim informacijama. Čim se počelo spominjati da će Skyway izdati svoju kriptovalutu, svoj token, odmah nakon nekoliko vremena su se pojavile mnoge špekulantske firme, odnosno prevaranti, tako da je izdano je upozorenje da ne slučajno ne bi kupovali taj Skyway coin koji su izdali jer Skyway naša kompanija nema nikakve veze sa time i naš coin će biti sasvim nešto drugo i drugačije će se zvati. Evo dakle, pripazite na to. dobre vijesti su da je junitski pozvan u Kremlj da predstavi Skyway projekt i evo Rusiji imali smo prilike 6. do 8. 12. Vidjeti da su u Rusiji u Moskvi. Bio je jedan sajam i tamo je Medvedev predsjednik vlade Rusije bio posjetio sa svojim zamjenikom i ministrom prometa i evo Junitski je pozvan da im isprezentira projekt i to će biti jedna velika čast, a vjerujem da će biti i interes sa ruske strane jer Rusija nema druge nego mora ići na ovakvu neku vrstu prijevoza jer je ogromna zemlja i jedino to im preostaje. Drugi čovjek kompanije Baburin je u Đakarti i dalje se radi tamo u Indoneziji, potpisuju se novi projekti i sve ono što znamo da treba tamo krenuti desetak projekata, uskoro znači za koji mjesec izgradnja. Alex i Sergej, treći i četvrti čovjek kompanije, su se vratili iz Ujedinjenih Arabskih Emirata. Tamo su potpisivali neke dokumente za izgradnju velike luke, koja će isto biti, a ujedno se tamo i počinje projekt izgradnje linearnih pametnih gradova. O tome ćemo sve u prezentaciji. Još jedna dobra vijest, napokon, smo dobili i izvještaj, e sad, neko će biti sretan, neko je već sretan, neko neće, ali korektni su u kompaniji Skyway Capital, svi oni koji u devetoj fazi, zadnji dan, zbog programske greške nisu mogli kupiti, iako mi uvijek kažemo nemojte ostavljati zadnji dan prije sljedeće faze, kupite si pakete prije E, oni koji nisu mogli kupiti, e, imali su sedam dana rok da kupe u desetoj fazi, predali ste meni spisak, imali smo 74 osobe, ja sam taj spisak u dva navrata slao, i evo svima onima koji su sedam dana e, nakon toga, osim rezervacije paketa i platili prvu ratu, su... E, stavili pakete u devetu fazu, znači bez obzira što su kupili u desetoj fazi, negdje oko 50% po mojoj procjeni kako ste mi javljali je dobilo, a oni bilo je oni koji su tek nakon 30 dana platili, naravno njima nisu ovaj, mogli to priznati, jer stvarno je trebalo odmah poslije toga poslije devete faze i uplatiti te rate, jel Evo, dakle, kratko, ali uvijek imamo neke i dobre novosti. Kriptovaluta će biti spremna za koji dan, vidjet ćemo, u veljači će krenuti i webinari na temu kriptovaluta, pa ćemo onda dobiti više informacije kada će biti u prodaji, znači nisu nam to još otkrili. 24.3. ćemo imati prvi veliki seminar u Zagrebu, tako da se za to pripremajte. I danas ćemo objaviti kompletan plan za drugi mjesec gdje će se održavati offline seminari u gradovima u našoj regiji. Evo. Dakle najsvježije informacije, najkraće novosti, a sada idemo na Skyway projekt da objasnimo što je to za naše nove suradnike, da znaju gdje su se našli i zašto su tu sa nama, kakvih imaju interesa, zašto je dobro biti, zašto je dobro ulagati u takvu budućnost. Da bi postali članom Skyway-a, odnosno suvlasnikom ovoga velikog projekta, potrebno je napraviti jednu registraciju u Skyway Capitalu, to je jedna kompanija koja radi u sklopu korporacije Skyway i mi smo članovi Skyway Capitala, a ona se bavi crowd investingom, znači investicijom sa male, za male investitore, i tu imamo nekoliko dionica koje smo kupili, nešto je još ostalo, otprilike 90 i nekoliko posto dionica osnivačkog kapitala su oni prodali. A kada prodaju još ovaj ostatak, još je ostalo za svega 125 milijuna dolara, onda kompanija zatvara financijsko financijski krug i nakon toga se sprema izlaz, izaći van na dvije svjetske burze to će biti tokio i london sa jednim dolarom vrijednosti jedne dionice u drugom dijelu ćemo objasniti kakvih sve dionica paketa ima da vidimo malo što se krije iza ovoga projekta još bih samo rekao na samom startu, uvijek dobijem od nekoga informacije, ljudi koji pišu na forumima, stvaraju, pišu na svojim blogovima, web stranicama, koji reklamiraju svoje poslove i onda da bi privukli potencijalne investitore, onda se bave sa time da uzmu neku kompaniju i pišu nešto loše o njima, jer naravno što je kompanija poznatija, to će privući, više takvih zainteresiranih. I onda iznose netočne podatke, neprovjerene i to su uglavnom pisci koji nikada nisu bili u Minsku, nikada nisu vidjeli ova naša vozila, projekt, nisu stisnuli ruku ni jednom članu upravnog odbora. Dakle, negdje iz prihreka, iz neke sobice, iz garaže, pišu pametne stvari u navodnicima. I jednostavno je bolje ne baviti se sa takvim stvarima. Ako netko želi kompaniju vidjeti s prve ruke, može otići u Minsk. Vidjeti tvornicu, vidjeti ekopark, park, upoznati čelne ljude i sve to vidjeti iz prve ruke. Ako netko nemate mogućnosti, još uvijek ima službenih web stranica i ovih naših informativnih stranica, Facebook grupa, YouTube, vimeo kanala gdje možemo dobiti sve vizualne i pisane slike, informacije, sve o ovim projektima. Tako da to je, što se mene tiče, najkraće za one koji eventualno sumnjaju u Skyway. Od, odmah ću reći, ako netko ima neke sumnje u Skyway, dogod imate sumnju, nemojte investirati ništa. Mi vjerujemo da je Skyway dobar, vjerujemo da će nam promijeniti ne samo i našu budućnost, nego budućnost mnogih ljudi. Vjerujemo da će ovo da će ovo biti jedan pravi projekat i već možda sljedeći mjesec budemo vidjeli prve izgradnje i znamo da, da će to biti stvarno super i zato možemo i nekome preporučiti. Ali evo, da vidimo o čemu se radi. Kad pogledamo promet u čitavom svijetu, danas dolazi do velikih zasičenja, zagušenja. Na ljevoj strani možete vidjeti europske prometnice ili američke, a sa desne strane azijske, istočnjačke prometnice i u jednom i u drugom slučaju stvara se jedan veliki problem, jedna velika gužva i ljudi nerijetko svaki dan, dva, tri sata provedu u prometnom kolapsu što je veći grad to je veći problem A, pokušava se rješavati na mnoge načine mnogoljudne zemlje kao što su Kina e, Japan e, Japan nije tako velik ali e, imaju izuzetno gusto naseljeni e, dio taj, taj njihov otok zatim e, Vijetnam Bangladeš, Indija i tako dalje pokušavaju to nekako riješiti, ali nitko još do sada nije našao konačno rješenje. Na zapadu gdje ima novaca, evo vidite, grade se nove prometnice, ali e, globalan problem e, nije nije riješen. E, tamo gdje postoje željeznica, e, željeznica znamo da je stara tehnologija 200 godina, nije se puno toga promijenilo, malo su vlakovi postali brži, ali još uvijek za održavanje takvih željeznica je apsolutno neisplativo. I kad su gradili, računali su na to 50-60 godina, a neke željeznice nikada nisu se isplatile, znači povrat investicije nikada nije bio, ali u slučaju nužde i potrebe, dakle, moralo se i graditi. Sljedeći problem je što današnja vozila u velikoj mjeri koriste fosilna goriva, benzin, dizel i s time se planeta zagađuje a mi znamo da i izvori nafte nisu nepresušni neko predviđa još 30 neko 50, 60 godina ali vidite da je automobilska industrija ide na to da se vozi na alternativne izvore energije kao što su električna energija ili vodik. A mi naravno investiramo u jednu čistu budućnost. Ova sličica što vidite, to su linearni pametni gradovi u prirodi. Dakle, ide se na to da se čovjek vrati prirodu, da se iz zagušenog smoga Velikih gradova u kojima nema zraka, nema čistog okoliša. Da se očiste pluća i da se izađe van u prirodu. I upravo Skyway ide na, na taj, znači vodi se na taj put. Skyway ima jednu potpuno novu generaciju transporta koja dosada još nije ni bila predstavljena. Mi znamo da danas imamo različitih vrsta prometa, od zračnih prometa, vodenog prometa, cestovnih, željezničkih, Skyway će biti negdje između cestovnog, željezničkog i zračnog prometa, a konkurirat će apsolutno svima, čak i vodenom prometu i brodovima, jer je čak i na taj način teretni program jeftiniji. Kako izgleda Skyway uživo? svako onaj tko to želi vidjeti, ove godine 7.7. će biti u Marijine Gorka, u 65 km od Minska, otvoreni ekopark, mi smo prošle godine bili tamo, 5000 ljudi je bilo, ove godine očekuju desetak tisuća. Znači, uživo provozati se sa Unibusom, vozilom koje prevozi 14 putnika u gradskom prometu, a e, postoje, postoje već i razna druga vozila koja će vam moći vidjeti, sjesti u njih i slikati ih. E, prvi čovjek kompanije Anatolij Eduardović Junicki, to je jedan ruski znanstvenik, odnosno rođen u Bjelorusiji, odrastao u Kazahstanu, on je čitav svoj život oko 39 godina proveo radio u sovjetskom svemirskom programu i tamo je svoja iskustva prenosio i zabilježio više od 140 patenata, 18 monografija, preko 200 znanstvenih radova. Akademik je prijatelje mnogih poznatih ličnosti u Rusiji i Bjelorusiji. I on je prvi čovjek Skyway grupacije i glavni projektant, dakle mogli bi reći glavni i odgovorni urednik. Još 2001. u okolici Moskve su počeli raditi testiranja za konstrukciju sa vozilima, pa su u Sankt Petersburgu radili testiranja i na taj način dolazili do dragocjenih iskustava. Uh, u njegovim radovima je jel je dobio izuzetno mnogo priznanja uh, tri zlatne kočije su dobili uh, to je uh, jedno priznanje koje se dodjeljuje u 80 zemalja širom svijeta a ova zlatna kočija koja je dobivena u sedmom mjesecu za najinovativniji ekološki projekt u transportnoj industriji na svijetu. Dakle, stvarno jedna velika čast. Ono što se prošle godine dobivalo, a to su dozvole za projektiranje, dozvole za gradnju, dozvole za sigurnost prometa, zatim razne diplome, onda u Kini su zaštitili sedam patenata, pa su u Japanu zaštitili patente, Bjelorusiji, Australiji, Europskoj uniji 11 patenata, dva svjetska patenta. Zašto? Pa normalno da ako nešto čovjek izumi, da treba taj patent zaštititi, da barem u sljedećih 10, 15 ili 20 godina netko to ne kopira. Certifikat o solventnosti 15.12.2017. To je dozvola za prijevoz, javni prijevoz putnika u e, gradskom prijevozu. Jedan je za Unibike sa dva mjesta, a drugi za uni, e, uni bus. Sa 14 mjesta. Dakle, imaju e, sada i te dozvole. Ostali su članom privredne komore Bjelorusije, među 200 najuspješnijih kompanija su odmah uvrštene. I evo malo nekoliko riječi o tehnologiji. Ove šine koje oni grade nisu obične šine, dakle kompletna transportna industrija sve se razlikuje od svega ostalog što do sada postoji. Dakle, čelične, čelična glava šine, unutrašnjost ispunjeno betonom, 260 čeličnih sajli koji osiguravaju čvrstoću, i ovdje smo sad stavili nove slike da se može vidjeti, dva kabla, znači optički kabel za internet i kablovi za komunikaciju. Komunikacija će se odvijati najmodernijom blockchain tehnologijom, iz razloga što se to ne može zloupotrijebiti ako neko presretne neki haker ili ne znam neka teroristička organizacija ne postoji mogućnost da naredbu koja je izvršena jednom junibusu da to promijene i da Unibus stane zakoči ili se vrati nazad ako to nisu iz centra znači uputili to je isto jako važno tehnologija e, prijenosa energije je sve u pametnim kotačima. Ovi kotači su ujedno i elektromotori, prijenosi i na taj način vrlo malo energije troše. Ekvivalent bi bio na 150 km na sat sa tri putnika za 100 km oko 0,35 litara benzina. Znači 3,5 decilitara benzina znači toliko energije mu je potrebno za prevaliti 100 km. Današnji automobili, ne postoje čak ni tesni automobili, da toliko malo troše. <coughs> Izgradnja u Ekotehno parku, ovdje možete vidjeti uživo, dakle konstrukcija koju su oni izgradili i još će uvijek graditi. Što se tiče aerodinamike, to je isto Skyway otišao sve više i više naprijed. Nekada kada su automobile počeli proizvoditi, oni su išli od 50-60 km na sat, nije bila potrebna jaka aerodinamika, jer je svega 30% energije bilo utrošeno za aerodinamiku. Današnji automobili, pogotovo sporski trkači, koji jure 250-300 km na sat, 90% energije odlazi upravo na aerodinamiku. Zašto se to događa? Zato što je vrtloženje zraka ispod automobila vraća se i koči samo vozilo. Tako da je CX od koeficijenta otpora zraka 0.2 neki maksimum koji se može postići na tlu. A ako pogledate vozilo koje se nalazi na tim, oni kažu strunama, ši, specijalne šine, 0.05, dakle bez obzira koje veličine, čak i uni spit koji juri 500 km na sat, ima izrazito niski koeficijent otpora zraka. I na taj način, znači, puno je bešumnija vožnja, tiha vožnja i manje energije troši. Ako pogledamo četiri kategorije osnovnih vozila, to je Juni Speed koji ide 500 na sat, prevozi od između 10 i 500 putnika i može biti implementiran na području čitave Europe, Azije, dakle oko 10.000 km nema znači, ograničenja. Za gradski promet su brzine do 150 km, vozila koja će prevoziti u javnom prijevozu 7 do 168 putnika i svake dvije sekunde moguće je znači, polazak sa stanice. Znači, teoretski je tolika velike, velika brzina kapacitet. I negdje 200-250 km razdaljine, dakle, bliži gradovi ili veliki gradovi će biti povezani sa tim. Unibike e, Imamo od 1 do 8 putnika, znači zamjena za taksi vlast osobnih automobili. I jure 150 na sat. Isto tako neograničeno. Znači sa Unibike-om će se moći putovati bilo koji grad koji kako se infrastruktura bude gradila. Gradski, odnosno teretni program je implementiran na 10.000 kilometara, 150 km na sat i isto tako automatski znači bez vozača Skyway projekt pošto se gradi na ekološki oni će svakog investitora koji želi ulagati u ovaj projekt znači u ciljani projekt će predložiti znači vjetroelektrane i solarne elektrane koje su moguće postaviti na stupove. Ovo je baš elektrana u ekotehnoparku. Znači do četiri vjetroelektrane, dvije solarne elektrane će se moći staviti koje će proizvoditi električnu energiju otprilike 70% viška nego što je potrebno za jednu dionicu. Skyway projekt ima niz prednosti u odnosu na klasična zastarjela zastarjele vrste prijevoza, zato što kad pogledamo na ovoj slici, jedan juni bus vozi bez ikakvog zastoja. Dok vozila dolje moraju čekati prometnu gužvu, semafore, raskrižja i sve je to znači, zagušenje što je više vozila. Klasična željeznica, ako padne 20-30 cm vode, već se stvara jedan veliki problem. Naš Uni će podnositi 20 metara visoke valove, tsunami 9,8 stupnja po Richteru potres i do 250 km na sat vjetrove. Dakle, te specifikacije sve možete naći u našim podacima bike će biti pogodan za e, malo osoba, znači jednu privatnu vožnju sa kojom možete ići na bilo kakva putovanja. Što se tiče povezivanja otoka e, između kanjoni, rijeka, uvale, mora do 30 metara visine se mogu graditi ovakvi nosači. <clears throat> za ove juni e, juni i juni Zatim imamo moderne stanice, evo uskoro ćemo ih i već vidjeti. Ovo je iz slike iz Abu Dabija gdje će prve takve stanice biti već ove godine znači sagrađene. Teretni program je isto interesantan jer se implementira u postojeće skladište gdje Viljuškar popuni ovima. Ovo je baš sa Europalete i normalno stavi se uputa, cilj gdje se, gdje se gdje je odredište i automatski znači ova vozila voze teret. Da li to rasuti teret, da li tekući, ima 16 izvedenica, dakle sve se može ova mala gornja slika je iz projekta Indonezije gdje će ljudima na otoke se dovoditi voda i hrana, a će se sirovina koja se tamo proizvodi ili uzgaja, jel? Isto tako, znači nema problema što se tiče tla, jer ako ima i do 30 metara dubine vode i te planine do 30% kosine mogu ova vozila znači podnijeti. Znamo da u Južnoj Americi, Kolumbija, Ekvator, Urugvaj, tamo imamo isto jako ne, teške terene, najteže na svijetu, ceste najopasnije i pogledajte jedan kanjon rijeka, može se isto izgraditi bez ikakvih problema. Razne su izvedenice, Unispeed, 48 sjedala za Unibus, jedan Unispeed, ovo je slika koja nam pokazuje kako priroda ostaje netaknuta, dakle mi se najmanje upličemo prirodu koliko god je to moguće. Ne ostavljamo iza sebe nikako e, ekološku katastrofu, ne ugrožavamo životinski biljni svijet, tako da sve ostaje čisto. E, da su to se sjetili prije stotinja godina. Luke sam već spominjao na početku, sada smo potpisali jedan ciljani projekt izgradnju jedne luke u Emiratima, a te luke su specifične jer skraćuju trajanje utovara i istovara, Znamo da velike svjetske luke, kada brod dođe, čeka 4-5 tjedana, a ovdje, tako reći, u 24 sata se može utovariti i istovariti. Junitski je smislio čak, prilagodio se onim svjetskim standardima i napravio vozilo koje će ove kontejnere iz tih preko oceanskih brodova utovarivati i istovarivati, a sve to na Skyway pruzi. Ako pogledamo usporedbu koštanja Skywaya sa klasičnom željeznicom, sa kamionom, sa e, metrom ili sa magnetnom e, željeznicom koja košta od 50 milijuna dolara po kilometru kineskih do 75 od 75 do 125 miliona dolara japanskih i e, strahovito je znači puno skuplje. za što se tiče ekologije isto imamo velike prednosti za održavanje također smo najjeftiniji i naravno što se tiče sigurnosti isto imamo najvišu dozu sigurnosti često se zna spominjati na našim seminarima kada želimo usporediti tehnologiju skyway i klasičnog transporta, uzeli bi primjer jedan mobitel, jedan klasični telefon na brojčanik koji može nazvati nekoga, razgovarati s njim i spustiti slušalicu. Današnji Skyway prijevoz možemo usporediti sa pametnim telefonom koji je potpuno jedna nova tehnologija na sasvim drugačiji, brži način prenosi informacije sa kojim možete i razgovarati, gledati se, slati poruke, slike, videa, što god poželite. Dakle, evo tako je nekakva usporedba. Skyway se predstavi o svijetu u 9. mjesecu 2016. godine. Ja sam otišao na taj sajam u Berlin da vidim o čemu se radi tu u da li to postoji, nisam čitao forume, nego sam otišao na lice mjesta i već mi je jedan kolega rekao, ako su na Inotransajam izašli, meni je to dovoljan razlog, jer je on pokušao izaći sa jednom svojom firmom i godinama nisu to uspjeli, jer Inotrans provjerava od ADŽ, znači sve. Znači, on je na osnovu toga već investirao i kupio dionice, toliko je imao povjerenja u Inotrans. Naravno, na Inotrans sajmu su postali hit, senzacija, jedino je njihov štand bio popunjen dva dana, a dalje kada smo išli malo prošetati, onda smo mogli vidjeti kako vlada jedna nezainteresiranost, jer svi smo već vidjeli vlakove stare 100-200 godina i da je neko stavio novi amortizer ili wifi u vagon, to i nije baš neka velika novost. A Skyway je ponudio dva nova vozila i jedno kompletno novo rješenje. Skyway je bio na desetak izložbi svjetskih sajmova. Možemo tu spomenuti Indoneziju, Indiju, Ausrail Plus u Australiji. Zadnje smo je spomenuli 6. do 8. 12. su bili u Moskvi na e, sajmu ovaj ru, ruskog e, prijevoza. I to je isto je ovaj rezultiralo time da su sada junitskog pozvali u Kremlj na prezentaciju e, Skyway tehnologija. 29.11.2016. su otvorili Eko tehnopark e, 200 metara su stavili sa Juni bajkom da su počeli testirati, da bi mi 1.7. prošle godine posjetili nas 5000 i vidjeli svu tu tehnologiju uživo, a sada 7.7. ove godine još 16 km se sada već gradi <kleambling> i do 10. mjeseca će biti gotovi prvi model Unispeeda, vozila koje će testirati na ovom ekoparku, pri brzini prvo 300, kasnije do 500 km na sat. U ekotehnoparku Parku se stalno gradi, možemo vidjeti puno slika, tamo je 5000 ljudi, svako je napravio više stotina ili tisuća slika i videa, obišlo je svijet i sada već u 185 zemalja, negdje na 70 tisuća je kupilo dionice ove kompanije. Ovdje iza možemo vidjeti teretni program, pa laki teretni program. Dakle, Unibus uživo sa 14 mjesta. Kako je izgleda iznutra, ima mnoštvo slika. Unibike isto uživo, vrlo je ugodno. Sama ta sjedala su isto izum Junickog. Zatim, poslušaj je savjet jednog slovačkog kolege pa su napravili u Unibike-u da možete raditi više vrsta vježbe. Inače u Unibike kad uđete, ukucate destinaciju i stisnete i on već ide sam i vozi vas na određeno mjesto. Novo vozilo Unicar koje je predstavljeno na sajmu u Minsku i sada u Moskvi sa 18.48 mjesta, to je isto za gradski promet do 150 km na sat brzine. Jedna zanimljivost jednog ruskog slikara koji je 1914. zamislio da će za 200 godina u Moskvi biti izuzetno puno ljudi, veliki gusti promet i da će prometnice izgledati ovako kao što je on naslikao, pa će morati gradske vlasti podići na drugu razinu. Dakle on je već tada imao viziju, samo što ga je Yunitsky preduhitrio i smanjio sa 100 godina, jer 2014. godine je počela već gradnja i u 2016. naravno već se vozi na toj višoj razini. Projekti koje će se ove godine graditi, vidimo jedan projekt iz Budimpešte, pa onda u Australiji, u Australiji imamo vrijedan projekt 57 milijardi dolara, 40.000 km Skyway dionica. Zatim u Indiji. U Indiji isto sada kreće izgradnja. Svi smo nestrpljivi, jedva čekamo. Znamo da to ne ide. Ono, prošle godine u drugom mjesecu su potpisali ugovor. A evo, prošlo je godinu dana i sad bi već trebalo kopati i graditi. U Skyway slučaju se neće toliko puno kopati, zato što se stupovi postavljaju, buše se rupe i na taj način vrlo lako i brže se gradi nego sve ostalo što smo do sada mogli vidjeti. 926 miliona dolara, tri projekta, Hazar i Bag i Ranči, ovdje na slici možete vidjeti. Konzul, odnosno ambasador Indije, pa ministar prometa Indije u posjeti Minsku, oni su u svakodnevnom kontaktu i te projekte će tri godine graditi Indijici, tisuću ljudi će zapostiti, naravno da je isprojektirano od strane Skywaya i oni će vršiti i nadzor. U Indiji je sada hit i plan da se izgrade pametni gradovi, i oni su organizirali jedan svjetski sajam gdje Junicki izložio svoje zamisli i projekte tako da je dobio i diplomu i mi očekujemo da ćemo Indiji potpisivati takve projekte. Ovo je slika iz sa službene web stranice vlade Indije gdje vidimo da 90 pametnih gradova žele izgraditi pet su proizvođača raditelja koji mogu tako nešto napraviti u svijetu. Neka se to podijeli ravnomjerno na pet kompanija. E, mi ćemo biti izuzetno zadovoljni jer indici ni manje ni više 500 milijuna ljudi žele strpati u te pametne gradove. Osim toga Indija postaje najveće svjetsko gradilište, oko 50%, a 50% u ostatku svijeta. I 4,5 milijuna kilometara dionice žele sagraditi. Tako da i tu vidimo veliku šansu. A sam ministar Indije rekao da bi želio između 300 i 400 projekata potpisati ove godine. Skyway kao kompanija sada ima negdje oko 400 zaposlenih u proizvodnji u projektiranju inženjeriji i na taj način su malo i ograničeni tako da ove godine neće početi više od 30 gradilišta, ali za sljedeće godine to može biti još 30 ili još 100, tako da koliko budu bili u mogućnosti. Skyway linearni gradovi mogu se usporediti sa nekim građevinama koje već postoje u svijetu, ali nitko nije riješio promet između tih gradova, pogotovo ako se ta te zgrade nalaze na vodi odnosno na otocima. To je onda veliki problem i izazov za graditelje, a mi u Skyway-u imamo to potpuno rješeno i na taj način smo jedna jako velika konkurencija svima. Ovo je jedna prekrasna slika koja nam pokazuje kako se u Abu Dabiju, gdje će se početi upravo takvi gradovi sada graditi, kako se može znači riješiti taj problem ići, ići sa otoka na kopno ili obrnuto. Između Abu Dabija i Dubaja će se graditi jedna brza pruga oko 120 km i kažu neslužbeno da će to trajati oko 12 minuta. Zatim imamo projekte u Indiji dalje, kod Dalai Lame. Od rezidencije Dalai Lame do Kangra aerodroma je nekih 16 km, inače preko 28 čini mi se kada sam gledao na karti, ali naravno Skyway pruga će to bitno skratiti i oko milijun i pol ljudi njega posjeti godišnje i upravo zato su odlučili izgraditi jednu dionicu vrijednu 30 milijuna dolara i znamo da su junibusevi već spremni njih 40 koje će se odvesti tamo u Indiju i staviti znači na ovu trasu. Gdje još ima interesa, Brazil, Uruguay, Filipini, Slovačka, Mađarska, Kazahstan, Italija, Njemačka, Švicarska, Hrvatska, BiH, možemo nabrajati, e, Crna Gora, dakle, svi, svi bi oni htjeli e, dobiti ponude i malo pogledati što je Skyway. Dakle, u 2018. godini... Oko 30 ciljani projekata rekli su sada 10-15 početkom ove godine i evo čim budemo imali slike onda ćemo moći to i podijeliti. Skyway izdaje i svoju kriptovalutu, rekao sam to ćemo u veljači ćemo početi raditi. A mi ćemo imati, dobili smo i Telemost, to su specijalne konferencije na ruskom jeziku, uz prevoditelja ćemo jednom mjesečno imati za naše govorno područje i to ćemo već sada u veljači, samo trebamo odrediti koji će to datum biti, a to ćemo naravno objaviti. Evo dakle, što se tiče projekta Skyway, za nekoga možda i dosta informacija, ali e, ako već investiramo pa i oni naših 25 dolara mjesečno e, mislim da je jako važno da znamo u čega investiramo koliko puta smo prošli da nam neko kaže imamo super investiciju registriraj se uplati niti znamo koja je to firma niti da li postoji da li je stvarna da li će isplaćivati, dokle će isplaćivati dobit, a u Skywayu stvarno možemo reći da je sve transparentno i da sve postoji i mi zovemo vas da dođete i vidite, ako ne prije 7.7. u Minsk, da vidite da li to sve postoji. Ako krenu neke gradnje u Abu Dhabi, u Dubaju, nije problem organizirati nas 5-6, pa odletimo, slikamo i vratimo se nazad sa vrijednim fotografijama. Skyway, rekli smo, ostalo je još dionica za 125 milijuna dolara i za koje vrijeme će se to prodati, pa sve ovisi o velikim investitorima. Ako sada ovi veliki investitori koji su investirali u Indoneziju iz Singapura i Singapura iz Južne Koreje odluče uzeti nešto dionica, pa možda pola otkupe, i onda će se skratiti ta prodaja za nas. E, nekom, nekome će biti žao, pogotovo onome koji je još htio kupiti dionica, a onaj koji je kupio, on će biti sretan jer će kompanije prije izaći van na burzu. Jel? Znači, razgovara se sa tim velikim investitorima da možda i uzmu i 50-60 milijuna, dakle neku polovicu, ako to bude, onda moguće je već za šest mjeseci do godinu dana da izađemo na svjetsku burzu van. Ako ne uzmu oni, onda sve je u našim rukama. Dakle, nije kompanija ta koja određuje datume, to bi bilo vrlo neozbiljno da vam obećava nešto. Vrlo je jasno i glasno, dakle, prodaju se dionice, nakon toga se izlazi van. Kako idu paketi? Pa ovo što ste vidjeli, imamo te Inotrans pakete. Evo danas sam dobio informaciju, odmah da vam kažem, da će dobiti novčiće koje je u prošlim fazama kupio te Inotrans pakete. Dobio je jedan zlatni novčić i upravo mi je jedna kolegica iz skyview javila, pošto ja idem sljedeći tjedan u Ukrajinu, trećeg, četvrtog ću biti tamo na jednom seminaru i dobit ću i značkice i dobit ću ove inotrans, evo neke ću obradovati spličane koji su kupili te pakete. Za 1000 dolara 90 tisuća dionica. A ako drugi put kupimo, dobijemo 120 tisuća, a treći, četvrti, peti, deseti put u ovoj fazi dobijemo 160 tisuća dionica. Ova faza bi trebala biti još negdje do 1.3. 15. Trećeg, tako je procijenjeno, ali to je još neslužbeno i više nećemo ni govoriti kada će biti sljedeća faza dok god se službeno ne objavi. Dakle, ako je netko želio 5000 dolara investirati, bolje mu je uzeti 5 paketa Inotrans nego jedan od 5000 jer će dobiti 50% više dionica. Business start paket 600 dolara, 57 tisuća dionica. A ovo su paketi VIP investicije. <gled> dakle, za 5000 dolara dobijemo 600.000 dionica, za 10.000 milijon 400, 000. za 25.000 dolara 3 625 000. i za 50.000 dionica dobijemo 8, miliju, e, dolara, dobijemo 8 milijuna dionica dječji paketi sa 65 dolara mjesečno možemo registrirati našu djecu u naš back office i za 9 mjeseci kada otplatimo paket dobijemo 58500 dolara. Eh, Dionica nije 125 milijardi, moram ispraviti jelku, nego 125 milijuna dolara, a to je između 12, 13, 14 milijuna dionica. <gled> Studentski paket je 150 dolara mjesečno, 9 mjeseci, znači 162.000 dionica. Imamo one velike pakete na rate, Dakle, 500 dolara mjesečno na 10 mjeseci, 575 tisuća dionica. 1000 dolara mjesečno, 2500 i 5000 dolara mjesečno. Sve te pakete, naravno, kad se registrirate, imate u vašem back office i tamo možete vidjeti. Dakle, ne morate prvo uplatiti pa onda vidjeti šta ima. Svakome je besplatna registracija, napravi se verifikacija, računa i nakon toga onda može kupovati. Start paketi na 10 mjeseci, to su najmanji paketi da omoguće svakoj osobi sa najmanje primanja da si jedan paket kupi. Znači 25 dolara mjesečno i dobije 18.750 dionica. Senior paket 8 mjeseci po 50 dolara, to je 32.000 Zatim stedi 10 mjeseci po 100 dolara, to je 95 tisuća. Taj paket već bi mogao omogućiti jednoj osobi jednu poštenu mirovinu. Dakle, ako naravno ne proda dionice, jer mi od dionica ćemo dobivati dividendu. I evo sad isto, da li je službeno, neslužbeno, na seminaru su rekli, pa službeno je da ćemo u 2019. dobiti neku dividendu za 2018. godinu jer kreću gradnje i kompanija će početi zarađivati. Biznis paket 200 dolara mjesečno, 9 mjeseci, 189 tisuća dionica. Onda imamo pakete iz tablice. Sa 15 dolara već možemo kupiti 300 dionica, vidite ovdje je već diskon 20. Mi smo sada u desetoj fazi, pa između 75 do, do 175 je faza. Dakle, za 1 dolar dobijemo evo, u najvećem paketu 175 dolara dionica. Znači za 30 dolara dobijemo 750, za 1000 dolara dobijemo 90 tisuća, a ako uzmemo za 100 tisuća dolara dobit ćemo 17 milijuna dionica. Za one pakete koji su kupili od 5000 dolara i na više, u njihovu čast je zasađena jedna vočka tamo u Eko Parku. Mi smo ih sve vidjeli, poslikali i vaše ime na jednoj takvoj tabeli da se zna da je to vaša vočka. za sve otplaćene dionice dobit ćete jedan privremeni certifikat od Skyway Capitala. A, taj certifikat će vam vrijediti dok sredstva ne prebace u holding. Inače moram i to reći. Kompanija Skyway Capital kupuje od matične kompanije prosječno 2 milijarde dionica i onda to prodaje nama. Kada to prodaju, onda ponovo kupe i opet nama prodaju. I na taj način, dakle, se to radi. To je veoma interesantno, nismo znali kako to funkcionira. Kada se sva sredstva prebace u holding, tada ćete dobiti od Euro Asian Real Skyway System Holding Limited jedan ili 2. Dobit ćete jedan certifikat koji vam znači dokazuje da imate te dionice. Taj certifikat ako želite za 10 dolara po jednom certifikatu možete ga naručiti i oni će vam izraditi i poslati poštom na vašu adresu. Steći će vam između 2 i 5 tjedana, zavisi kako ste pogodili, jer ne šalju normalno svaki dan. Izvod iz registra koliko ste skupili udjela u ovoj kompaniji i malo za razmišljanje. Nekada davno, prije 8 godina, neko je pokrenuo prodaju bitcoina i tada za 1000 dolara se moglo kupiti vrijednost bitcoina, pa sada je malo bitcoin pao, negdje oko 11-12 tisuća dolara, znači dobili bi oko 12, 120 milijuna dolara bi imali vrijednosti. Samo sa 100 dolara bi imali negdje oko 12 milijuna. E sad, to smo šansu većina nas propustili. U Apple nismo uložili jer je trebalo 100 tisuća dolara, ali da ste uložili samo 100 dolara prije 27 godina, danas bi imali gotovo pola milijuna. U Skyway niste zakasnili. Za 6 mjeseci ili godinu dana, Dionice neće biti po toj cijeni, bit će puno više, a kad izađu van na burzi, vrijedi će 1 dolar. Već u, ka, e, Na certifikatu vam isto piše da je vrijednost nominalna 1 dolar. Recimo da u 2020-j dionica na burzi postigne 15 dolara, deset puta po 100 dolara mjesečno sada plaćamo taj paket, dobijete 95.000 dionica, znači vrijednost bi vam bila 1.425.000. Ovo je samo jedan primjer e, što bi moglo biti. Dividenda od 2% godišnje 28.500 ili mjesečno 2.375 dolara ili 2.000 eura, mislim da zadovoljava potrebe svaku osobu koja je u mirovino. mirovini. Nismo kupili Bitcoin, Alibabu, Facebook, vidite, 170 dolara, a nekad se prodavalo za 0,00 centi. Apple je 76. godine nastao, danas je veliki div. Google je nedavno, prije 98. prije 20 godina, evo znamo koliko vrijedi kompanija. Alibaba 2003. nastala, Vlasnik Alibabe je najbogatiji kinez, ima oko 60 milijardi dolara. Facebook 2004. nastao, pa sada gotovo 2 milijarde korisnika ima. Koliko će naših biti korisnika kada pogledamo samo jedna Indija, Kina, Vjetnam i te mnogoljudne zemlje, pa čitava Azija, Europa, kada krenu koristiti, ja mislim da i naše dionice mogu biti i 10 dolara, i 20, 50, pa možda i više od toga. Naravno, svako će sam odlučiti kada će ih prodati, da li po jedan, ili će sačekati kada bude 10 dolara, ili ih neće prodavati, nego će dobivati godišnju dividendu. To ovisi isključivo o, sa, o nama samima i sami ćemo određivati. <gled> Postavio sam danas u Facebook grupu jednu, jedan PDF kada se netko registrira u Skyway Capital kako da postane partner. Zašto je bolje biti partner nego klijent? Jer kad se registrirate, vi ste klijent. Kad stisnete ovdje na for partners i na referral link onda vam se otvori taj ugovor, kompenzacijski plan i treba kliknuti ovdje na ovaj accept da, znači da ga prihvaćate i vidite znači trenutno je ova mlada dama bila klijent. Kada smo kliknuli ovdje na I agree da se slažemo sa time ona je postala partner i ovdje vam kaže da je uspješno i u tom trenutku kad kliknete ovdje na for partners vam se otvara kompletan back office sa referral linkovima i na, na osnovu tih referral linkova vi možete upisati neku osobu kome želite ponuditi ovaj posao. Naravno nije obavezno, svatko može biti i samo klijent, ali i ako ne želi nikome dalje reći, opet ne klikne na partner da si otvori statistiku i kompletan back office. Imamo još jednu novost koja je krenula sada 21. kada smo bili u Slovačkoj na seminaru. Svi oni koji će do 24 skupiti 20.000 dolara u prvoj liniji, dobit će jedno nagradno putovanje od 1000 dolara negdje u Španjolskoj, Portugalu, na Cipru ili San Marino. Ako vam uspije to da skupite 35.000 dolara, dobit ćete putovanje u vrijednosti 2000 eura na Maltu ili na Bali, a od 50.000 dolara i više dobit ćete ekvivalent 3000 eura 14 dana na Dominikansku republiku, Kubu ili mauricius. Ja znam sigurno da već dvije osobe ovog trenutka su ostvarile ovih 20.000 i na taj način imaju jedno putovanje. To putovanje se nećemo moći zamijeniti za novce, niti ustupiti drugom. Dakle, bit ćete pozvani, ako želite možete ići i malo se zabaviti. A mi koji se trebamo malo potruditi, imamo još do 24. vremena, pa da onda i to napravimo. Ali ja mislim da će se to isplatiti, jer tako putovanja, pogotovo ko još nije putovao, bit će jako lijepa i ugodna. Evo, toliko bi bilo za večeras. Evo, danas smo uspjeli do 21 sat i završiti. Planiramo i prezentaciju u Novom Sadu. Dogovorit ćemo se sa Kristijanom, on je regionalni lider za Srbiju. I tamo ćemo isto napraviti, dogovorit ćemo termin. Da, za jednu osobu će vrijediti. Da, Znači ako jedna osoba uplati 20 ili 25 tisuća dolara, imamo sada dva takva slučaja, tako da vredi računavam se. I ovdje kad kliknete na events i odmah na prvi on competition, tamo će vam se ispisati koliko ste se kvalificirali. Evo, ja mislim da bi nas desetak evo sebe isto svrsta me ali moram i ja to odraditi e, moglo ići na jedno tako putovanje pa evo malo zasuć rukave pa idemo a ujedno ćete i malo zaraditi provizije tako da vam neće trebati ovaj posebno za, za putovanje tražiti od nekoga Eto, želim vam i dalje ugodnu večer, želim vam puno uspjeha, e, za nekoliko minuta, sat vremena ću objaviti i plan za e, veljaču, tako da dobijete sve informacije. E, hvala lijepo što ste nas slušali i puno uspjeha i doviđenja.